76. mi je godina. Da mi je sad 50, ja smatram da bi se, da bi krenuo na dušmana. A to je, zna se šta je on. Da bi tu krenuo u liječenje. Smatram da bi ga uspio uništiti. Iako ga svjetska medicina ne može da pronađe lijek za njega, me se čini da bi se ja sa njim sukobio. Hiljadama godina ljudi su saslužili biljem za liječenje, održavanje zdravlja, kao i za osobnu te opću higijenu. Povijest liječenja biljem je povijest medicine općenito. Novinari portala radiosarajevo.ba imali su priliku razgovarati s Mujom Muratovićem, travarom iz Sarajeva koji se već 15 godina bavi liječenjem biljem. Vidjet ćete to sve. Ona je, ima dvije vrste te trave. Ima jedna ova vrbovica, što je ona, na primjer, stavlja se u jedan sud, ima uputstva, sve što dajem uputstva, dajem svoju adresu, dajem broj telefona, sve tako da me ljudi pozivaju. Stavi se jedan sud, onda se provri voda, preključa, zalije se do 5 minuta, ne smije više stajati, cijedi se i pije. To je izutra na štrsice i prespavanje. I ona je toliko ljepavita. Znate šta, ovako ću vam reći. Vi otkucajte na internetu. Trava vrbovica. Najljekovitija, kaže, travka na svijetu za te stvari. Ja nisam. Svoje trave bere na bjelašnici, igmanu, treskavici i suši ih sam. Kaže kako se trave dobro moraju poznavati da bi se mogli baviti njima i prodavati ih. Svaki čaj, ako nije zelen kao u prirodi, niko ne bi trebao konzumirati jer je otrovan, nije ljekovit. Tako da imam ovu travu koju liješim prostatu, to je tije vrbovica. Jedna čuvena, najčuvenija travka na svijetu koja liječi. Znači, ja sam uspio sa njom prije raditi, radio sam, onda sam tek dobio da sam ja u pravu što to radim, zato što da kad su je otkrili da je to travka najljekovitija na svijetu za prostatu i za druge bolesti. I vjerujete, ovako sam rekao, ja sam najjeftiniji, najbrži i najljekovitiji čovjek koji mogu čovjeka spasiti da ne ide na operaciju. Muratović ima i vlastitu baštu u kojoj uzgaja voće, povrće i razno bilje. Uz nekoliko manjih plastenika u kojima raste paradajz i paprika, tu su predivne ruže, maline, kupine, limun, ruzmarin, čili papričice, te u narodu zvane kao Adem i Hava, Hadžibekstar 40 godina, tikve.